Pa dobro, uopće ne znam za te prepirke između protokola, niti mislim da je to bitno. Ono što je bitno da je da sam ovdje na Sinjskoj alci, kao gradonačelnik glavnog grada, prvi puta i osobno. A drago mi je evo, da ću biti dio te više od 300-ljeća tradicije koja je postala kulturna baština, druga tradicija. Nadam se dobrom natjecanju, nadam se pripetavanju ko na Bari i Čoji i da će svi uživati. Što vi kažete na dolazak prvi put drugog predsjednika druge države, konkretno Borta Pahora? Pa kažem, mislim, više od 300-ljeća tradicije i povijesti, tako da se ta povijest stalno nadograđuje nečime što je prvi put, a evo danas će ovo biti prvi put i nadam se da će biti dobro natjecanje i da će svi uživati. Kaže gospodin Bulj da je pozvao gradonačelnike velikih gradova, čisto da bi im pokazao neke modele kako uspješnosti njegove gradske uprave. Ima li nešto Zagreb što može naučiti od grada Sinja? Zagreb uvijek može naučiti od drugih gradova, pa tako i od Sinja, a nadam se i ovom. Što je to na primjer? A dobro, o tome ćemo razgovarati. Hvala. Hvala. Hvala.